Web kamera postavljena u Zadru iz sustava Livecam Croatia pobjedila je u top 10 najboljih stream kamera u svijetu. Panoramski pogled na Zadarski most i uvalu Jazine oduševio je ocjenjivački tim. I uz još jednu potvrdu ljepote naših gradova dobili smo i odličnu turističku preporuku. Iako mala i gotovo neprimjetna, ne vidim. A, gore. Ova je zadarska web kamera osvojila svijet. Stvarno ne znam, prvi put čujem za to. A evo i najljepšeg pogleda. U konkurenciji top 10 Zadar je ljepotom zasjenio one iz SAD-a, Poljske, Velike Britanije, Nizozemske i drugih zemalja. Pa to ne vjerujem. Baš ovdje, u Jazinu. Baš mi je drago. S obzirom koja je pozicija, mislim da to objektivno je najbolja nagrada za najbolji pogled. A jako dobro. Super. Ja jesam iz Zagreba, ali Zadar mi je drugi grad. Marko je vlasnik stana i balkona na kojem je kamera s pogledom o kojem bruji cijela planeta. A ljudi moji, ko mora platiti? Nema nikakve sumnje, Zadarski most predstavlja 152 metra čistog užitka za gledanje i šetanje. Drage Zadranke, a i ostale pripadnice ljepšega spola diljem kugle zemaljske, Marko je neoženjen. Za kavu u dvoje na balkonu, koji je esencija čiste romantike, uvijek je spreman. Dame moje, sve ste dobrodošle. Čekam vas. Pogled na Zadarski most oduševio je i žiri američkog portala. WorldCam je najveći svjetski portal, njega gleda više miliona korisnika dnevno, zastupljen je u vjerojatno više od 200 zemalja. Zadar je pobijedio i engleski Oxford, pa neka se južni susjedi Splićani ne naljute, ali od danas vrijedi što je pusta Londra kontra Zadra grada. Toliko za večeras u Dnevniku, slijede sport i vremenska prognoza. Ostanite uz HRT i lijep pozdrav!